naši, dobrodošli na naš novi video. Pitate za šta je ovo tu? E, pa to smo danas pol grada obišli radi toga. Danas je 9. još jedan put reći datum. Danas je 9.8. i išli smo malo kupovati poklon. A to je pesek koji, znači, nemoj derat kutiju da vidim. Ne, ne deram, nego otvaram, vidim stvar. Nekako otvaram, čekaj da ti ovu daj. Da, moramo polako, da to moramo odrezat sreće, ne možemo ništa odrati. Uglavnom, Medo je sve koji, evo ga. Ali sam se ja poprstio. Evo ga. Ali je na drugi dio. Na prstke. Imam pravo. Evo ga. Evo čujete ga kako već pjeva. Znači abecedu priča. Sve. Znači. Moja ruka je naračasta. Ruka. Konačno ta pjesma na hrvatskom. Evo, kao što ste vidjeli, malo sam šutila cijelo vrijeme dok sam pustala da priča Medo svoju priču. Znači, to jest ne Medo nego psić. On svira kad se stisne na i priča. Kad se stisne, ima inače tri moguće istraživanje dob od 6 mjeseci na više. Znači, beba može pritisnuti psićeve ruke, šapicu, srce ili uho kako bi čula više od 1000 prvih riječi. Boje, slova, dijelove tijela i puno više toga. Od godine dana na dalje se poticajne, znači poticanje. Na ovoj se razini maleni nagrađuju zabavnim frazama kako bi se potakli da nastave zajedno brojati, pronalaziti boje i prepoznavati dijelove tijela, dijelove tijela. I nakon 2 godine, znači nakon 18 mjeseci, nakon godinu i pol u stvari, psić je spreman za igru. Pretvaranja uz pjesmice i fraze kojima se dijete uključuje u zabavnu i maštovitu igru i pritom širi svoj rječnik. Tako.
kao što vidite. Više od 75 pjesmica, zvukova i fraza, podučava više od 100 prvih riječi. To sam zaključio. Jedna pametna ideja, tehnologiju, razina znanja stvorili smo tako da se zabava uz učenje nastavlja i prati vaše dijete kako raste. Svaka razina donosi mnoštvo pjesmica, zvukova, melodija i još puno više toga koje vaše maleno veliko dijete može istraživati. Da, evo. I to vam je to. U kratko. Ja sam mislio da je moja. Noga? Obožavam abecedu. A, B, C, Č, Č, D, Č, Č, F, G, H, I, K, L, J, M, N, N, O, P, R, S, Š, D. Moja ruka je narančasta. Ovo je jedna od mojih najdražih. Jedan mali pauk krenuo u šljep. Pala je kiša i spjala ga na trijem. Izašlo je sunce i sve posušilo. Pa se mali pauk opet penjao. Inače, to se zove, ta igračka se službeno zove Psić sveznjanica, razine znanja od 6 do 36 mjeseci. Evo ljubavi. Učenje i smijeh. Evo ga. Metni u kutiju. Kutiju stavim. Metni u kutiju ovo. A dobro, sad kak sam da stavim. Ovo smo... Kak stane, jer kutija vreća je tako kakva mora biti. Ne možemo ga... Eto, ljudeki, nama je bilo drago da ste zapratili i ovaj put. I to je to. To je našeg sinčika. A doće i ženska verzija. No, ta ženska verzija, koliko sam čula, nije baš previše ništa. Da samo pjeva i to glasom Maje Šubić. To je sama trgovkinja rekla da je malo bezvezna verzija. Nije ju baš nešto pohvalila. To je kao veća, kao curica. To su zapravo brat i sestra sveznalica, ta dva psića, ali zapravo u stvari nije ništa. Da. Kako je rekla trgovkinja u baby centru na ovome areni. Da. I do tada mi napravimo i čini. Vidimo se, tako pozdrav. Je. Pozdrav.